Koje su različite vrste psihijatrije ovisnosti? Psihijatrija ovisnosti rješava potrebu klijenta da nastavi prinudno ponašanje bez obzira na štete koje uzrokuje na društvene, radne i obiteljske odnose. Primjeri ovisnosti uključuju alkohol, droge, internet, kockanje i prejedanje. Psihijatri ovisnosti često se specijaliziraju za jednu vrstu liječenja ovisnosti. To im omogućuje da fino prilagode svoj pristup tom specifičnom problemu. Zajednička specijalnost u različitim vrstama psihijatrije ovisnosti je ovisnost o drogama. Ovisnost o drogama uključuje ovisnost o ilegalnim drogama, kao što su heroin i kokain, kao i ovisnosti o zakonski propisanim lijekovima, kao što su anksioznost ili pilule za bol. Liječenje obično uključuje bolničku ili ambulantnu rehabilitaciju, terapiju razgovora i lijekove koji blokiraju simptome odvikavanja. Neki pružatelji usluga tretmana provode grupno savjetovanje, dok drugi radije rješavaju problem na individualnim sastancima. Kompulazivna uporaba interneta dobila je priznanje medija jer su stručnjaci raspravljali o njegovoj zaslugi kao o stvarnoj ovisnosti. U međuvremenu, djelatnici u području mentalnog zdravlja nastavili su savjetovati pacijente čija uporaba interneta ometa svakodnevni život. Osim prekomjerne ovisnosti o surfanju internetom, mogućnost online kockanja također se hrani ovisnošću o kockanju. Liječenje uključuje odustajanje od interneta kao i kognitivno-behavioralne terapije za učenje alternativnog ponašanja. Ovisnost o hrani je još jedno specijalizirano područje s obzirom na različite vrste psihijatrije ovisnosti. Anoreksija, neuspjeh konzumiranja dovoljno kalorija za održavanje života, i bulimija, prejedanje i čišćenje kroz povraćanje, tipična su pitanja ovisnosti o hrani koja se vide u području mentalnog zdravlja. Psihijatrijski pristup liječenju je obično neko vrijeme u bolničkom rehabilitacijskom centru nakon čega slijedi ambulantna grupna terapija. Neki slučajevi zahtjevaju dodatnu terapiju jedan na jedan. Poremećaj prehrane zahvaćaju više žena nego muškaraca. Oni imaju tendenciju da rade u obiteljima, a čak i jedan od desetineđera je pogođen poremećajem prehrane u nekom trenutku života. Simptomi uključuju nerealnu sliku tijela i fiksaciju na hranu. Pacijenti su obično u školi ili na poslu. Ovisnost o kockanju može biti vrlo skupa za ovisnika. U području psihijetrije ovisnosti, ovo je područje specijaliziranog liječenja. Ovisnici o kockanju znaju da gube čitave plaće, uzimaju zajmove koji se ne vraćaju i posuđuju, kradu ili manipuliraju drugima kako bi dobili novac za kockanje. Liječenje često uključuje grupnu terapiju, lijekove za blokiranje kompulazija i kognitivnu bihevioralnu terapiju za promjenu odgovora na želju za kockanjem.